Poštovani gledatelji, dobra večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. Večerašnja tema razgovora, briga o djeci u modernim vremenima, a uključujemo i temu uloge samohranih roditelja. Gostuje gospođa Ligija Krolo, predsjednica Hrvatske udruge Montessori pedagogije. Dobra večer i dobrodošli. Dobro večer. Kao što sam u uvodu istaknula, briga o djeci u ovim modernim vremenima kada vladaju društvene mreže, što vi zaključujete? Kako se sama djeca snalaze u tom digitalnom svijetu, a kako se i odrasli uopće uključuju u taj svijet zajedno s njima? Pa iz iskustva preškole moram priznati da se sve više djeca koriste i laptopom, kompjuterom, znači IT tehnikom, da su neka djeca već pomalo i ovisnici o tome, čak u toj dobi, jer se zapravo preporuča da do 5. godine dijete ne bi trebao imati pristup ni laptopu, ni ovom mobitelu i možda eventualno televiziji do sat vremena dnevno. To mnogi roditelji svakako ne prakticiraju, nego daleko više uključuju. Tako da je djecu u sve te sva ta tehnička sredstva djeci stoje slobodno na raspolaganju. To govorim iz nekakvog iskustva o onome što pričaju djeca, a i sami roditelji. Istraživanja su također pokazala da veliki broj djece zna satima sjediti ispred televizije ili ovog kompjutera, to jest mobitela. Tako da, nažalost, sve više imamo s jedne strane tu tehniku, što znači da i roditelji i djeca imaju što manje direktne komunikacije između njih. Sve manje roditelji prakticiraju pričati sa djecom što djeca gledaju na televiziji ili na mobitelu, na koji način se oni služe. I zapravo vrlo malo roditelji, određeni broj roditelja praktično o tome ne vodi uopće brigu, dok jedan dio roditelja svakako vodi brigu da to bude manje. I to povlači za sobom posljedice da djeca sve manje imaju kontakta sa stvarnošću, sa stvarnim životom, što znači da se njihova osjetila ne razvijaju na onaj način na koji način su se prije razvijala, što znači da se to može očitovati svakako i na razvoj neurostanica, pojedinih dijelova mozga u cilju bolje koncentracije, u cilju savladavanja gradiva, lakšeg savladavanja gradiva. Vrlo malo su u kontaktu s prirodom i roditelji i djeca, tako da to može ostaviti onda dugotrajnije posljedice. Evo, kažete i sami, nekako se uz pomoć društvenih mreža, koliko su nam korisne, nekako se i udaljavamo od same realnosti, stvarnosti. Što konkretno znači kad kažemo briga o djetetu? Što ta briga uključuje? Pa briga i njega u principu ona uključuje da je dijete, da se roditelj i društvo brine o njegovom zdravstvenom statusu, zatim da se brine u slučaju da je dijete s teškoćama i o terapiji, da se brine o ishrani, o tom fizičkom elementu djeteta, tjelesnom bolje kazati. I svakako da briga i njega uključuje i organiziranje odgoja i obrazovanja, slobodnog vremena, znači socijalni aspekt je briga i njega, da je to dijete, da su zadovoljene njegove potrebe za jedan normalan razvoj koji odgovara njegovoj kronološkoj dobi. Evo, naravno, to bi bilo. Što točno predstavlja i koliko je važno oblikovanje, ali i sam odgoj u toj preškolskoj dobi, evo, kao predstavnica Montessori pedagogije, da nam približite tu Montessori pedagogiju i kako odgovoriti na ovo postavljeno pitanje u tom smjeru? Puno me pitate, ali u svakom slučaju mislim da je važno da to preškolsko doba nekako kod nas se produžuje pa traje negdje do 7. godine i onda nastupa škola. Međutim, u svijetu manje više je taj preškolski do 5. godine i onda je još važnije, znači, kako mi i što, s čim mi obogaćujemo i kako osiguravamo jedan normalan razvoj djeci do 5. godine. I mislim da je jako važno da djecu što više
zapravo ne mislim, nego zastupam jedan takav stav, da ih moramo što više sa svakodnevnim praktičnim aktivnostima, da ih moramo angažirati, da moramo što više pričati s djecom i praktično provoditi, naprimjer, što roditelji rade, s čim se bave, da to ne bude djeci. Djeca su daleko bolje informirana o vrstama, naprimjer, životinja. Imaju mnoge informacije koje saznaju ili preko televizije ili preko interneta, a možda ne poznaju neke svoje osobine, ne poznaju svoju rodbinu, ne poznaju što se događa oko njih u prirodi, ne poznaju je li to sad Mediteran, Split, je li to Zagreb, je li to neki drugi grad, otok. I onda se događa da zapravo zbog tog jednog odgoja i obrazovanja do sedme godine, često do sedme u našim predškolskim ustanovama pa i kući, daleko je više zastupljeni su neke opće teme, a nema ovog konkretnog, onog što je najbliže djetetu. Ova postavljena pitanja svakako su bila uvod i u ovo sljedeće pitanje, a to pitanje je vezano koliko djetetu konkretno štete loši roditeljski odnosi, loša situacija u obitelji. Koliko ta atmosfera i utječe na ovo postavljeno prvo pitanje, briga o djetetu? Da, pa ona svakako može utjecati loše zato što često roditelji upravo imaju problema ili imaju različite pristupe djetetu. Znači njihov roditeljski tip roditelja je vjerovatno drukčiji, imate ambivalentne, izbjegavajuće, znači ma pusti ga nek se igra, imate neorganizirajuće, roditelji uvijek kasne, nikad ne dolaze na vrijeme, ne obuku djecu. To mi primjećujemo u vrtiću gdje dijete još nije samostalno da bi vodio brigu o sebi, onda primjećujemo različite tipove roditeljstva i onda to može, kada imamo probleme između mame i tate, znači između roditelja, između njih samih, to može zaista ostaviti jako loše posljedice na djecu, jer se djeca zapravo moraju stalno prilagođavati i oni su umorni od toga. Oni to emocionalno i socijalno, na kraju intelektualno ne mogu odraditi. Sad sam došla kod mame, sad sam došla kod tate, tata pusti, na primjer, dijete ili mama pusti da bude čitavo vrijeme na internetu, na mobitelu, na igricama, a drugi roditelj to zabranjuje i želi s djetetom provesti kvalitetno vrijeme. I onda tu zaista nastaje jako puno problema, upravo zbog tih različitih roditeljskih tipova roditeljstva s jedne strane, s druge strane imamo i interese različite. Neko će potencirati kod djeteta sport, neko će glazbu i onda imate, zaista to ostavlja... Dogovor se teško postiže. Da, i to ostavlja jako velike posljedice na djecu, da su djeca često nesretna, moram priznati. I to pokazuju onda na različite načine i mislim da to u školi može zaista izazvati problem i kod njihovih uspjeha u školi. I vrlo malo ima, na primjer, u tom slučaju bi trebalo razvijati jedan demokratski stil odgoja gdje bi se onda objašnjavalo, ne govorilo protiv drugog roditelja, nego zapravo pokušalo objasniti on je ovakav, ajde idemo ti i ja, ovo je dobro za tebe i tako, a ne reći a opet je ona. Eto, zapravo na neki način svaljiva krivicu na drugog roditelja. Na neki način započeli ste s odgovorom i na moje sljedeće pitanje, a to je kako se roditelj mora postaviti u tom kontaktu s djetetom kada je u pitanju razvod roditelja, ili je u samom procesu ili je već došlo do samog razvoda? Više bi voljela da jedan psiholog na to pitanje odgovori. U svakom slučaju mislim da roditelj treba objasniti jedan i drugi da dijete nije krivo. Sva istraživanja, svi psiholozi, veliki stručnjaci govore kod razvoda, to je jedan takav stres djetetu koji ga zaista ometa u njegovom normalnom razvoju, znači i socijalnom, emocionalnom, intelektualnom, i treba objasniti da dijete nije krivo i treba zaista pričati pozitivno o drugom roditelju koliko je to moguće i ne spominjati
objašnjavati negativne osobine tog roditelja i pristupati djetetu, vježbati onu poznatu ja poruku. Znači, kada dijete napravi nešto što nije u redu, ja sam tužna jer si ti to napravio, idemo to pokušati na drugi način. Naravno. To su nekakve vrlo jednostavne stvari koje mi čak i u vrtiću nekad zaboravimo primjenjivati, a vrlo mogu biti efektne. Mm-hmm. Posebno u slučajevima gdje imamo djecu rastavljenih roditelja ta djeca su zaista imaju u sebi, nose jedan bol od tih vikenda. Koliko god žele vidjeti svoje roditelje, toliko oni su tužni zapravo što moraju otići tamo pa se vratiti. Pa to je zaista jedan njima emocionalni... traumatično iskustvo. Pa oni se raduju, ali da bi se oni zaista u potpunosti radovali i trebali bi biti slični pristupi onda roditelja kad dijete boravi prvo u jednoj, a onda u drugoj sredini. A često se upravo te sredine radikalno razlikuju jer je i zato i došlo do razvoda. Da. Mislim, što to kaže, je posljed... naravno, i vaše iskustvo u vrtićima tog rada, u vrtiću stignuli, da to tako kažemo, samohrani roditelji, brinuti o takozvanom odgoju djeteta. Je li uključena briga o djetetu u tom jednom kvalitetnom? Pa ja mislim da se roditelji zaista trude. Dobro je da roditelji nekad imaju, često roditelji imaju pomoć svojih roditelja ili roditelja drugog roditelja. Međutim, kažem, opet tu su različiti stilovi, različiti sustav vrijednosti koji može onda ostaviti nekako, možda ne na prvi pogled, ali može onda ostaviti posljedice na djecu. I mislim da je jako važno da samohrani roditelji pričaju o tome. Često djeca samohranih roditelja uopće ne znaju, na primjer, neka djeca neće znati kako im se zove tata. Moraju se sjetiti, moraju razmišljati kako se zove tata ili s čim se tata bavi ili gdje je tata. Znači, mi ga moramo tu jednu prazninu. Ako ne postoji zamjenski tata, to jest suprug ili očuh, ako on ne postoji, onda trebamo djetetu objasniti, jer dijete treba imati jednu strukturu i biti upoznat sa strukturom svoje obitelji. To je jako važno jer onda nastanu problemi, djeca pričaju o očevima, o mamama, a on to ne spominje i onda tu može biti problem. I jako je važno da ti roditelji zaista vježbaju poznati stil, to je demokratski stil odgoja. Znači, moramo imati granice, moramo pokazati da volimo djecu, da ga vole, da ga razumiju, da ga shvaćaju, da mu na neki način nadoknade taj nedostatak drugoga. Mnogi psiholozi i psihijatri predlažu da taj zamjenski otac bude možda djeda, bude možda stric, ujac i tako, da bude ta neka muška figura. Jednostavno da se ljubav pokaže. Vraćamo se na ona prva postavljena pitanja koja se vežu za društvene mreže. Pa evo, jednostavno pitanje je koliko uopće i ta briga o djetetu kada su samohrani roditelji u pitanju, koliko ona postoji s obzirom da i roditelji podosta vremena provode na društvenim mrežama. To možemo se svi složiti. Mi odrasli doista i više nego što je potrebno. A i naravno djeca, počeš od prvog osnovne, svi već imaju mobitele u rukama, svi imaju neku svoju aplikaciju uključenu. Gdje je tu razgovor, gdje je tu komunikacija koja je nužno potrebna u ovakvim situacijama o kojima smo prethodno govorili? Pa mislim da roditelji često misle ima vremena s jedne strane. S druge strane i djeca su već pomalo ovisnici o tim igricama ili onome što mu pruža mobitel ili laptop ili to, ili televizija, tako da s druge strane čitavo društvo ide za tim kako je to jako dobro i tek se sad odnedavno, možda u zadnjih 5 godina, naglašava se da postoji ovisnost o medijima koja se mora liječiti i tako. Tako da ne znam šta da vam kažem, ja nemam neku dobru perspektivu za to, jer mislim da roditelji trebaju razvijati nekakve navike, ne nekakve, nego zaista navike gdje nije uključen
uključena ni televizija, ni radio, ni ništa. Međutim, djeca se probude, već je nešto uključeno. Mm-hmm. Znači, djeca apsolutno ne čuju tišinu ili sve one zvukove koji su vezani kada nema, kada nije tehnika uključena. Mm-hmm. Tako da, ja sam nekako pomalo, moram priznati, pesimistična. Jer je vrlo teško, vrlo je teško živjeti bez toga i, i u samom vrtiću je to prisutno. Mm-hmm. Znate, čak imate neke odgojitelje koji daju svoj mobitel djetetu da se umiri, da se igra. Baš me to za kraj zanimalo. Pesimizam je nažalost prisutan, ali evo kako vi, što je za kraj istaknuti, kako vi pristupate djeci, a kako pristupate i roditeljima? Ako i znate prethodno da je riječ o razvodu, ako je riječ o samohranim roditeljima, pa evo što reći na kraju? Pa mi mi pokušavamo djeci dati podršku kad se vrate preko vikenda. Znate, ono, osjetimo da su možda djeca pomalo tužna, da su pomalo čak dezorijentirana. Jer kažem, ima puno tih sredina, još ako odluče jedan roditelj otići na neki izlet ili u neku posjetu, onda mu je to je zaista to je zaista naporno, po mom mišljenju, i pokušavamo im dati podršku. Nekad uspijemo u tome, nekada vidimo da djeca i dalje ostaju nezadovoljna i onda kažemo ajde, ići će kući pa će se smiriti, drugi dan će biti bolje i tako. Nemamo neki... jer to nisu tako dramatične još situacije kao možda u školi kad dođu, jer još uvijek se ovdje ne traži od djece. Ako i dijete ne zna nešto, nećemo mi reći, ah, šta to ne znaš, kako bi. Ali u školi već on ima ocjene, on već ulazi u jedan sustav koji je vrlo, vrlo rigidan i ako djeluje, ali on mora imati uspjeh, mora imati ovako. Roditelji imaju očekivanja, jedan i drugi roditelj i samohrani roditelj imaju očekivanja da to bude dobro, da to bude izvrsno, da to bude super, i normalno da onda postoje izvjesna razočaranja ili napadi onda na učitelje i tako. To je već tipična, ono, susrećemo to svakodnevno. Da. Naravno, moramo istaknuti da se moramo podsjetiti da nam djeca treba biti na prvom mjestu. Da. A onda sve ostalo. Gospođa Korolo, hvala na gostovanju u emisiji Osvrt. I hvala vama iskreno za poziv da sudjelujem. Ja se nadam, ja bih zaista voljela, ako ovo uđe u kadar, da nas ima malo više i da možda malo duže traje emisija i da ima još stručnjaka većih od mene. Hvala puno. Eto, hvala puno. Doviđenja. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Dugo sam tragao za tajnom formulom koja pretvara kamen u zlato. Ali kada želim zlato pretvoriti u novac, tu nema tajne. Aurodomus, najbolji izbor za otkup zlata. Procjena je besplatna, a isplata u gotovini. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja.
Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Poštovani gledatelji, u nastavku pogledajte rubriku In Medias Res. Gospođo Roje, evo u današnjoj rubrici In Medias Res u sklopu emisije Osvrt razgovaramo na temu medija, medijske pismenosti i same privatnosti građana u medijskom svijetu. Pa što nam vi možete kazati, evo vaš kontakt s pojmom medijska pismenost i radionice koje organizirate, uvedite nas u vlastitu priču kako to izgleda u vašoj praksi, vaša tema obrade medijske pismenosti. Pa evo, medijska pismenost za mene kao pojam je doista abeceda 21. stoljeća. Obzirom koliko vremena svi skupa provodimo na internetu, stvarno je neophodno da što više znamo o njemu, pogotovo djeca, a i roditelji, kako bi se mogli što bolje nositi s tim izazovima i da izvučemo iz medija ono najbolje, a sklonimo se od svih opasnosti koje vrebaju na internetu. Znači, učenje i edukacija su stvarno nužni. Sada, kako te edukacije i radionice izgledaju, kako ih organizirati da približimo i starijima i mlađima pojam medijske pismenosti? Što se tiče radionica, evo od ove godine radim projekt u suradnji sa Centrom za kulturu i cjeloživotno obrazovanje Zlatna vrata. To su temeljem sredstava Agencije za elektroničke medije na temu poticanja medijske pismenosti. Održali smo 15 predavanja u osnovnim školama u gradu Splitu i okolici. Znači, gdje smo s djecom održali radionicu, predavanje baš na sve te teme koje se tiču medija. Primjerice, govorili smo o cyberbullyingu, o recimo povrijeđujućim porukama i svim drugim oblicima komunikacije zbog kojeg bi se djeca mogla osjećati loše. Tu smo i naglasili važnost toga da oni, ako im se tako nešto dogodi, razgovaraju s odraslom osobno povjerenja, da je najgora opcija da to zadrže za sebe i da pate u tišini. Osim toga, upoznajemo ih i sa pojmom fake newsa, odnosno lažnih vijesti, kojih je danas sve više u ovom internetskom novinarstvu. Zatim o važnosti i zaštite osobnih podataka, o lažnom predstavljanju na internetu, također jedna stvar za koju je jako bitno da djeca budu upućena u to da ne mogu vjerovati ako im se neko s druge strane predstavi na neki način, ne mogu biti sigurni da je to doista ta osoba. Razgovarali smo o utjecaju reklama, odnosno o prekomjernom konzumerizmu kojeg potiču reklame i tome kako to može utjecati na njih. I tako, tu je čitav niz tema o kojima je s djecom potrebno razgovarati. Mališani trebaju biti zaštićeni, ali s druge strane, koliko su odrasli i mališani zaštićeni u tom medijskom svijetu? Pa dobrim dijelom su zaštićeni onoliko koliko se educiraju, koliko se oni sami potrude da budu zaštićeni. Danas imamo dosta tehničkih mogućnosti koje možda ne koristimo dovoljno. Tipa, samo kad pogledamo postavke na mobitelu. Sve one poruke koje nisu nužne, sve nekakve vijesti koje nas uznemiruju, koje nam ne služe ničemu osim da ukradu našu pažnju, bi u biti trebalo ili isključiti zvuk ili sve one reklame koje nam stižu odjaviti se sa takvih stvari. Znači, dobrim dijelom mi možemo modelirati što je ono što će nam uopće stizati, što ćemo gledati. Osim toga, mislim da bi naravno da je jako teško u današnje vrijeme i kad je strka i toliko obveza uopće imati vremena za kvalitetno se baviti više sati sa djecom, ali pomoć bi trebala biti i takozvane internetske dadilje. Znači, također tehnička mogućnost da tim putem roditelji ograniče djeci i koliko će vremenski biti na internetu i koje sadržaje ne mogu gledati. A s druge strane, medijski djelatnici, koliko su oni uključeni prema vašem mišljenju u ovu temu i koliko uopće oni paze na temu privatnosti samih građana? Tu mogu samo spomenuti jedan problem kad pričamo o djeci koji je meni ovako najviše zabrinjavajuć, a to je otkrivanje podataka djeteta koje je uključeno u slučaj nasilja. Znači, zakonom je zabranjeno da se otkrivaju njegovi podaci,
iz jednostavnog razloga što onda to dijete u svojoj sredini će biti obilježeno, znači drugi put mu se u biti radi nekakva trauma. Nažalost, događa se da kada mediji izvještavaju o nekom slučaju, bilo da je to konfliktni razvod, bilo da je žele ukazati na propuste u sustavu vezano uz neko dijete ili vršnjačko nasilje ili bilo šta, da recimo otkriju podatke ili roditelja zlostavljača ili djeteta drugog koji je zlostavljao to dijete, ali u biti posredno otkriju i identitet te žrtve. I to je ono što se ne bi smjelo događati, o čemu bi se stvarno više trebalo voditi računa. A naravno, mi kada gubimo to pravo na privatnost, kada ta želja za klikovima raste u medijskim prostorima ili... Pa da, a tu opet dobrim dijelom sve ovisi o nama. Što je ono što postavljamo na internet, koliko podataka dajemo o sebi, kako smo stavili postavke na društvenim mrežama, također vrlo važna stvar. Znači, u velikoj mjeri imamo mogućnost ipak kontrole i izbora što je ono što ćemo otkriti o sebi. Znači, mi bi prvi trebali voditi računa da se sami zaštitimo. Hvala na ovaj razgovor. Hvala vam. Poštovani gledatelji, slijedi rubrika Sine Klaustra. Intervju vodi kolega Josip Milković. Dobro večer, dragi prijatelji, dobrodošli u rubriku Sine Klaustra. Današnja tema – mentalno zdravlje. Duševno i mentalno zdravlje sastavni dio općeg zdravlja, te ono predstavlja važan resurs za pojedinca, obitelj i naciju. Nešto više od samoj temi reći će nam naša današnja gošća, gospođa Mirjana Nazar. Gospođo Mirjana, dobra večer i dobro nam došli. Hvala na pozivu, dobra večer. Evo, možemo započeti sa samom temom. Što se podrazumijeva pod samim pojmom duševne smetnje ili mentalne smetnje i poteškoće? Kad govorimo, kako ste vi kazali u najavi, mentalno zdravlje je zapravo dio općeg zdravlja. Međutim, mi nažalost zanemarujemo taj oblik zdravlja i onda kad se pojave određene smetnje, ponekad ih ignoriramo, pravimo se kao da ih nema. Ili događa se i to da se na neki način sramimo ako imamo određene poteškoće u svakodnevnom funkcioniranju. Svatko od nas ako ga zaboli zub, onda zna da treba otići zubaru i neće se mu to predstavljati, osim ako se slučajno jako boji, to neće predstavljati neku veliku poteškoću. Međutim, ako u svakodnevnom životu osjećamo određenu napetost, nesnalaženje, probleme u odnosima sa svojim bližnjima i sa širom sredinom, onda se vrlo često zapravo skanjujemo tražiti pomoć i zaključiti da imamo isto određene probleme, samo ne iz domene fizičkog, nego mentalnog zdravlja. Teško je zapravo nabrojati što sve spada u probleme mentalnog zdravlja. Ja ću navesti samo najčešće poteškoće koje se javljaju. Mi danas vrlo često govorimo o depresivnim problemima, odnosno depresivnom ponašanju koje je vrlo zastupljeno kod mladih, što prije nije bilo, o anksioznim poremećajima, o autizmu, o poremećajima ponašanja, nekim, recimo tako, teži oblik je recimo i šizofrenija s kojom se susrećemo. Dakle, postoji cijela skala poremećaja koji su iz domene mentalnog zdravlja i koji zapravo zahtijevaju da ih ozbiljno shvatimo i da se obratimo za pomoć onima koji nam je mogu pružiti. Kakvi su stavovi društva prema mentalnom zdravlju, mentalnim poteškoćama? Pa, s jedne strane, mi zanemarujemo mentalno zdravlje. Nas je možda ova pandemija, možda je to jedna pozitivna strana pandemije, ako možemo tako govoriti, upozorila na to da ne smijemo zanemarivati mentalno zdravlje, da je to vrlo važno. I to je važno preventivno djelovati, ne čekati da se jave problemi. Međutim, onda kada se problemi jave, imamo, čini mi se, opet dvije poteškoće. Jedno je da pojedinac koji osjeća da ima poteškoću, da shvati da mu je potrebna pomoć i da se zaista obrati nekome za pomoć. A drugi je problem, naravno, stav društva. Kako šira sredina, pa i uža sredina, gleda na te poteškoće, da li... Mi često imamo te predrasude, pa onda ako
netko misli da mu treba psihijatrijska ili psihologijska pomoć, onda često čujemo rečenicu, pa nisam ja lud da bi trebao zatražiti pomoć. Naravno da to nikakve veze s ludošću nema, nego naprosto ako osjećamo da nam je vlastita koža na neki način pretjesna, da ne možemo funkcionirati na adekvatan način, da se mi ne osjećamo dobro, vidimo da naša obitelj isto tako zapravo s nama ne komunicira na onaj način na koji bi to bilo ugodno i poželjno i lijepo, onda zašto mučiti sebe i sve oko sebe? Onda je logično da zatražimo pomoć od onih koji su profesionalci i koji nam je mogu pružiti. Dobro, kako pomoći samom pojedincu i kako pomoći obitelji, jer sigurno je to traumatično iskustvo i za obitelj. Potraže li pomoć prije obitelji ili pojedince? Ako se radi o mlađoj populaciji, recimo o onima koji još nisu punoljetni, onda je sigurno da je tu najčešće ipak obitelj ta koja bi trebala prepoznati da se radi o nekoj poteškoći i zatražiti pomoć. Kažem, tu može se dogoditi dvije zapravo stvari. Jedna da na neki način bagateliziramo problem, pa nam se čini, ma nije to ništa, to će proći. Često možemo čuti, pogotovo kad se radi o depresivnom poremećaju, da ljudi vjeruju da to čovjek može sam razriješiti, da ne treba nikakva stručna pomoć, samo treba imati jaku volju i sve će to proći. To naravno nije točno. Na taj način samo se produbljuje poteškoća i problem. Onaj ko je depresivan osjećat će se loše jer smatra da nije dovoljno sposoban nositi se sa životom, da s njim nešto nije u redu, u tom smislu da je zapravo neadekvatno pripremljen za život. A najlogičnije bi jasno bilo da se obratimo za pomoć onome ko nam može pomoći. Obitelj je isto tako neophodno potrebna pomoć, sad sve ovisi o intenzitetu i vrsti teškoće koju pojedinac ima. Što su problemi koje jedan pojedinac ima veći, intenzivniji, to je naravno i obitelj više pogođena sa cijelom situacijom i naravno da bi morale postojati instance gdje se može doći zatražiti pomoć. Nažalost, meni se čini da toga ima premalo u našem društvu. Sve više mentalnih poteškoća, nekako je registrirano u Hrvatskoj oko 28.000 hospitaliziranih kad je u pitanju mentalno zdravlje. Na koji način se može tretirati sama poteškoća? Je li to obično uključuje neku farmakoterapiju, tabletama ili je više potreban razgovor neka s osobi i obitelj? Da, ovo kao što ste vi kazali, sve ovisi naravno o vrsti poteškoće pa i o dobi onoga ko pomoć traži. Ponekad se zaista ne može izbjeći uzimanje određenih tableta, dakle neka ta medikamentozna terapija. Međutim, vrlo često je zapravo ipak, možda čak i uz određene lijekove, nužno potreban razgovor. Pogotovo ako su u pitanju i djeca i mladi, onda je sigurno da im treba posvetiti puno više vremena, ne samo napisati neki recept i dati određene tablete, nego porazgovarati, vidjeti u čemu je poteškoća, na koji način tu mladu osobu uputiti da naprosto diže nekakve svoje obrambene snage, da se lakše nosi sa teškoćama koje su sastavni dio života. Jer ono u čemu, čini mi se, mi u velikoj mjeri griješimo, to je da zapravo djecu i mlade ne odgajamo na način da ih pripremamo na to da život ne nosi samo lijepe i ugodne trenutke, nego da će se sigurno susreti sa teškoćama i problemima različitih vrsta i da tad treba zapravo se znati nositi s tim problemom, pokušati u sebi naći snagu ako možemo i koliko možemo, ali kad vidimo da sami ne izlazimo na kraj, onda jasno zatražiti stručnu pomoć, da shvatimo da traženje pomoći kad imamo neku poteškoću ne znači da smo nesposobni za život, nego to znači da smo odgovorni, da vodimo računa o sebi i o svojoj okolini, da nećemo mučiti ni sebe ni svoju okolinu, nego ćemo krenuti putem koji će nas, nadamo se, sve izvući na neke vedrije trenutke i vedrije staze života. Da, sigurno je važna podrška obitelji, prijatelja, a tako i potrebno stručnu pomoć potražiti. Pa evo,
na samom kraju. Sigurno postoji prostora da se unaprijedi organizacija psihijatrijske pomoći. Evo, u Hrvatskoj ne postoji pružanje pomoći tretmana kod kuće. Obično se pojedinac mora sam javiti u određenu bolnički centar, javiti na rehabilitaciju. Bili je u vidu unapređenja bilo korisno da obitelj i pojedinac ima tu potrebnu podršku i kod kuće, da u vidu nekih psihijatrijskih i psiholoških timova koji bi obilazili takve pojedince koji nisu skloni sami da javiti se i potražiti pomoć, nego više čekaju kod da kuće. Neko dođe. Da. Ma to imate pravo da je ponekad jako teško zapravo privoliti nekoga da ode u neke zvanične institucije i zatraži pomoć. Možda je nekada lakše obratiti se nekoj nevladinoj udruzi, jer mi znamo da ima mnogo nevladinih udruga koje pružaju isto pomoć u ovoj domeni mentalnog zdravlja. Međutim, ova vaša ideja meni se čini zapravo sjajna, kad bi mogli postojati ti timovi koji bi obilazili one koji pomoć trebaju, a nisu spremni se javiti. Međutim, bojim se da je to tehnički za sada neizvedivo, zato što, čini mi se, nema naprosto dovoljno stručnih ljudi. Jer mi znamo, pogotovo ako opet govorimo o djeci i mladima, da onda kad im je potrebna institucionalna pomoć, kad je potrebno ne samo doći na razgovor, nego možda koji dan ostati negdje u bolnici, da zapravo mjesta za djecu i mlade ima jako malo u Hrvatskoj, ima jako malo psihijatara koji se bave mladima. Dakle, tu bi trebalo jasno društvo se okrenuti u tom smjeru da ojača te ekipe koje će se baviti mentalnim zdravljem mladih, jer ono što uložimo u njihovo zdravlje kasnije će nam se vratiti u odraslim ljudima koji će biti spremniji za nošenje sa teškoćama u životu i manje će im trebati pomoć. Ako smo im dovoljno rano dali određene mehanizme kako se nositi s problemima i teškoćama. Evo, na kraju možemo samo svima onima koji sumnjaju da imaju određenih poteškoća, koju biste im poruku poslali, da evo, sigurno nisu sami, kako postoje drugi koji imaju određenih poteškoća, sigurno i postoje ljudi koji su im spremni pomoći. Pa što biste im poručili? Da, ja bih se složila s tim da je zaista najvažnija možda poruka da onaj ko ima određeni problem da bude svjestan da toga ima, nažalost, mnogo, da nije osamljen u tome i da postoje oni koji mogu pružiti pomoć, da se ne treba skanjivati, tražiti pomoć. Ja sam u zadnje vrijeme u nekim portalima pročitala, postoje laici, dakle osobe koje su same iznijele svoje neke mentalne teškoće, relativno kasno dobile pomoć, ali su na kraju uspjele se izvući iz problema koje su imale i koje su spremne, svjesne su da nisu stručnjaci, ali kao laici koji su prošli jedno teško iskustvo na putu ozdravljenja, da tako kažemo, spremno dijele savjete i upućuju one koji su još negdje u sumnji može li im se pomoći, gdje zatražiti pomoć, dobivaju konkretne upute što treba napraviti da čovjek olakša život sam sebi, jer zašto se mučiti ako pomoć postoji i ako nam može zaista učiniti život lakšim, a sigurno je da može. Gospođo Mirjana, hvala vam na izdvojenom vremenu i na gostovanju emisiji. Hvala vama na pozivu. Toliko od nas za večeras. Poštovani gledatelji, toliko od nas u današnjem izdanju emisije Osvrt. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!